iskreno vam hvala i spreman sam učiniti sve da ovaj projekat uspije. U biti ja bih se malo vratio na ono zašto sam uopće ovdje, dakle, jer mi smo svjedoci ovog zadnjih 20 godina, je li, da društvena gibanja i razvoj, dakle, ukupnih političkih prilika u našem narodu ne ide baš u najsretnijem pravcu. Mi smo svjedoci, dakle, jedne, evo, trenutno duboke i političke, i društvene, i gospodarske depresije, i demografske depresije. Čak i možemo, dakle, navesti neke hipokritičke pojavnosti koje upućuju na težinu stanja u kojem se nalazimo. Na primjer, evo, ja bih naveo jednu činjenicu koja je za nas teška i katastrofalna za cijeli naš narod, a to je da nas imamo jednu, da ne kažem, drsku političku elitu koja bezobzirno dobro živi, dakle, od kolektivne nesreće našeg naroda i ne obraća pažnju na to. Mi nestajemo. Danas se barata podacima koliko nas ima u Bosni, sad ovo nije vrijeme za te, da otvaramo ta pitanja, ali puno je to drugačije izgleda nego što se to službeno tumači. Dalje, imamo napade na prostor javnog govora. Danas se suptilno čak može prepoznati neka vrsta verbalnog delikta. Ljudi žive u strahu od javne riječi, ne smiju reći, jer se boje da će biti kažnjeni. Najčešće gubitkom posla, ugrozom njihovih privatnih interesa. Dakle, to je opće urušavanje demokratskih standarda. Dakle, jedno stanje koje nimalo nije dobro, a mi moramo to napraviti jedan pravi zaokret, jednu novu političku paradigmu. Najprije moramo otvoriti ovaj prostor javnog govora. To je vrlo važno za svaku zajednicu. Druga stvar, moramo uspostaviti ponovo demokratski standard. Dalje, najvažnije naše pitanje, najvažnije pitanje svih političkih pitanja je gospodarsko pitanje. Politika je u biti sam život, a život je gospodarstvo. Mi ovdje imamo jedno stanje koje je užasno, jer evo, pogledajte naš osjećaj, naši gospodarski subjekti, u našoj općini nekad elitni subjekti, vrlo značajni, to su prave rušenje. Doista rušenje. Naša kulturna dobra, evo, imamo i ovdje, možemo vidjeti u gradu kad prolazimo, su rušenje. Sustav kanala, naš zanatapanje, naša polja, pa rečem iskreno da vi ne možete nigdje u svijetu, imate ovi koji žele provjeriti ove informacije, imate Google Earth, možete pogledati i sve. Vi ovako stanje zapuštenosti polja možete naći samo ovdje na Kosovu i u zapadnoj obali, nigdje više u svijetu. Čak i u vrlo siromašnim zemljama. A to govori o nedostatku nade i optimizma u nade. Mi moramo najviše pokloniti pažnje da pokrenemo te naše resurse, dakle ljudske i gospodarske, na tom planu kreativne, i da učinimo sve da moramo ispoštivati nešto što je danas vrlo bitno u svijetu, dakle na planu gospodarstva, dakle, i suživota, to je da moraš biti dobar i najbolji. Svo naše znanje i rad moramo pretočiti, dakle, vrhunske proizvode. Iskoristiti sve naše komparativne prednosti, da mi imamo. Nemojte misliti da neki narodi tamo na zapadu Europe imaju bolje komparativne prednosti od nas. Mi imamo i bolju zemlju od njih, i bolju vodu, i bolju klimu, dakle, imamo i čvršće ljudi. A oni postižu rezultate, a mi ne postižemo. Mi ne možemo očekivati, dakle, moramo motivirati naše ljude. Ova vlast koja dođe mora motivirati naše proizvođače, poduzetnike, sve one koji žele ulagati, koji žele stvoriti novu vrijednost, dakle, ukrenuti se zapreke koje postoje, dakle, realizaciji tih projekata. Dati su maksimalnu potporu koliko komunalna zajednica može dati svim vidovima, dakle, proizvodnje. Mi ne smijemo naše ljude ostaviti da je nama krajnji domet naših proizvođača Čatak. Pazite, mi smo malo, pazi, malo tržište, mi ne možemo, dakle, svoju proizvodnju, dakle, buduću, ako Bog da, realizirati u jednom malom tržištu kao što je naše. Svi su narodi koji imaju malo tržište osuđeni na izvoz. Bilo bi normalno, evo, jedna komparacija sa Zapadom, jer ljudi koriste sve resurse. Bilo bi normalno da je iz naše općine, ovdje konkretno Ljubuško, da svako večer ide pet velikih hladnjača robe prema zapadu. I da su već ujutro, dakle, u Austriji i dalje. Mi ako ne iskoračimo, a možemo tamo iskoračiti, imamo mi naše ljude, pazite, naši ljudi su sposobni. Mi se sjećamo prošlog sustava, kad je sustav branio na razne načine, oni su stizali svugdje sami, dva put su plaćali svoje kamione i opet su se borili i zborili za tržište, za napred. Cilj svega našega mora biti ovdje imate naše programske osnove, ja sam se malo bazirao na ovo, ovdje je sve navedeno i u kulturi, i u urbanizmu. Nama predstoji jedan period velikog preispitivanja svega. Svi segmenti života naše općine. Ali mislim da je ovaj najvažniji. Tu moramo utrošiti najveće energije. Naš cilj mora biti stvoriti održivo društvo.
Mi danas smo svjedoci da mi nemamo održivo društvo. Mi smo pod Turcima, pazite, naši preci su pod Turcima, u nemogućim uvjetima, pod srpskim žandarima. U prošlom sustavu stvarali održivo društvo, išli naprijed, množili se, dakle, gradili gospodarske objekte, osiguravali život. Mi danas kudi kamo imamo nešto bolje uvjete nego tada, ali to ne uspjeva. Dakle, to nam predstoji najveća borba. Je. A u biti na kraju vam, dakle, mogu reći ovo da ne bi duljio previše, da predstoji, dakle, velika muka nama svima ovdje na tom planu, a to je da je postojena činjenica da je najteže mijenjati društveno odnose s narodom. Koliko bi mi bili, dakle, puni zanosa, ideala, ideja i pravednih ciljeva, dakle, mi ćemo se suočiti u ovom razdoblju koje nama dolazi sa vrlo teškim, rovskim, dakle, radom, da se mijenjaju odnose društvene snaga prema boljima. Ja se nadam, evo ja, moji sugovornice ovdje naglasili da ova opcija je otvorena za sve naše ljude. Dakle, ovo je priča, dakle, o nama, jesmo li mi, dakle, kao ljudi ili kao građani ovog grada i dio hrvatskog naroda u stanju, dakle, opravdati one dalje koje nam Bog dao i da i da na dobro našeg naroda, dakle, napravimo biti stvoreni život. Ja se zahvaljujem na pažnji, ne bih više. Hvala vam lijepo.